A vjerujete li vi, sestro Nan, da se ljudi mogu pokretima voljeti bez jedne jedine riječi? Kad vam se ovako u ritmu nakloni, osjećate li šta vam želim reći? Lu, molim te, vrati se u krevet. Još uvijek si jako slaba. I ne slutiš koliko je 9. sprat ugrozio tvoje zdravlje. Remember when you were young, you shone like the sun. Shine on, you crazy diamond. Sjećam se samo da je padao snijeg, a pahuljice snijega brisale su moje lice čisto čistije nego ikada prije. I padao je snijega, ja sam trčala, želeći da me sitna prašina svu prekrije i ugrije. I zavidjela sam pločnicima cijelu noć, ostadoše budnje, ljudi bježaš i ulice ostadoše puste. A ja sam i dalje trčala, sve brže, trčala sam sve dok snijeg nije sprao svaku poru tijela moga. Da li se danas osjećaš imalo bolje? Sinoć sam te u hodniku čula kako pričaš priču. Hoćeš li je i meni ispričati? Now there's a look in your eyes, like black holes in the sky. Shine on, you crazy diamond. Brali su cvijeće, a to nisu smjeli činiti. I dok je ono umirući u zarobljenim vazama ukrašavalo njihova predsoblja, pčele i leptiri su lutali brdima tražeći druge postelje. Nikad ih nisu našli, jer niti jedan pokrivač nije bio dovoljno topao kao nježne latice cvijeća. Lu, skini taj pokrivač s lica. Hajde, pleši još malo. A više od svega želim plezati, ali moje ruke su teške, toliko teške da nemam snage pomiriti ih. A ta neprestana muzika vječito me zaziva i ne mogu više da je slušam ovako bespomoćna. Come on, you target for faraway laughter. Come on, you stranger, you legend, you martyr and shine. Moraš biti strpljiva. Kada ozdraviš, više nikada nećeš ugledati ovu nesretnu kliniku. Pa kada samo pomislim šta ti je učinio onaj doktor Vot. Ali Lu, stigla ga i zaslužena kazna. Sada on leži okovan onim istim lancima kojima je zarobljavao tebe. Samo budi strpljiva i sve će biti kao nekada. Lu, moraš biti hrabra. I skini taj pokrivač s lica. Nije, oni će vječno brati razubojno cvijeće, sve dok ga u potpunosti ne iskorijene. I znala je to i sestra Haj. Oj, plemenita sestra Haj, kako mi samo nedostaje. Ne, ako je tako već odlučeno, i ako tako mora biti, jer nikakva osveta i kazna. Ja sam samo željela glasno pjevati. Nekome ko me vidi, razumije i čuje. Silno sam željela pjevati. Pjevati, samo pjevati. I u ritmu smijeha okretat se. Lu, zašto plačeš? Sestro Nan, šta joj se dogodilo? Bila je tako vesela i pomislila sam da će ubrzo ozdraviti, ali kada sam je zamolila da mi ispriča priču čije dijelove nepovezano recituje svake noći, odjednom je pobjegla u krevet, pokrila lice pokrivačem i počela plakati. Priču o nesretnim pčelama i leptirima što svake noći u hladnim brdima traže ukradene postelje. A otkud znate? Prije nekoliko dana sestra Haj mi je ispričala. Lu je molila da zaštiti cvijeće,
Ja sam upravo saznao jednu vijest koju sam vam želio prenijeti. Da, doktor Vot je posve oslijepio i niko nije pomjerao njegove televizore. Nalazi su pokazali da on već odavno izgubio vid. Zamislite, više ni sestru Vej ne prepoznaje. Lu, pogledaj. Mali vrapčić sletio ti je na prozor. Cijelo jutro pjeva. Šta misliš da mu damo malo mrvica hljeba? Vrapčić, ustajem. Od vrapčića, ja. Lu, pogledaj. Mali vrapčić sletio ti je na prozor. Cijelo jutro pjeva. Šta misliš da mu damo malo mrvica hljeba? Vrapčić, ustajem. Lu, pogledaj me. Doktore, pomozite, preklinjem vas. Vrati se. Lu! Lu, pogledaj me. Doktore, pomozite, preklinjem vas. Ona... Vrati se, Lu. Vrati se, Lu.